Poštovani gledatelji, ja sam Ivana Živković i gledate vijesti Mreže TV. Svečanom sjednicom Gradskog vijeća obilježen je dan grada Garešnice. Osim prisjećanja na učinjeno u proteklih 20 godina, najavljeni su i budući projekti od iznimnog značaja za razvoj grada. Dodijeljene su i plakete grada zaslužnim građanima te priznanja najboljim učenicima. Okrugla 20. obljetnica proglašenja Garešnice gradom obilježena je i u brojnim javnim događanjima u protekla dva tjedna. Garešnica je proslavila 20 godina svog postojanja. Tim povodom održana je svečana sjednica Gradskog vijeća. Bila je to prigoda da se podsjeti na učinjeno u proteklih godinu dana. Gradsko vijeće u protekloj godini usvojilo je jedan vrlo važan dokument, to je strategija razvoja grada Garešnice za razdoblje od 2016. do 2020. To je temeljni planski dokument kojim se određuje smjer održivog gospodarskog društvenog razvoja našeg grada. Osiguravaju se i kvalitetni temelji za značajni ekonomski prosperitet našeg grada. Kada govorimo o protekloj 2016. godini, najbolje je opisati riječima, bila je zahtjevna. Krenuli smo sa priličnom dozom optimizma, pokrenuli čitav niz novih radova, aktivnosti i projekata. Stoga na kraju teško je ne izreći zadovoljstvo. Anđel se osvrnuo i na ono što Garešnicu očekuje u budućnosti. Nastavljamo sa prepoznatljivom strategijom ravnomjernog razvoja čitavog područja grada Garešnice. Prije svega želimo dovršiti sve započete projekte, a odmah zatim usmjeriti se i na one nove, kao što su moderni tehnopark, modernizacija gradske knjižnice i čitaonice, izgradnju komunalne infrastrukture u naseljima gdje ista još ne postoji. Zadovoljstvo učinjenim nisu krili ni gosti. Mi smo surađivali na nizu projekata veznih uz vodoopskrbu, uz socijalne službe, uz dakle sve ono što je ovdje naznačeno. Nakon 7 obraćanja na danu grada kao gradonačelnik, danas sam se prvi put obratio kao državni tajnik, kao izaslanik ministrice Gabrijele Žalac, ministrice regionalnog razvoja fonda Europske unije, i to mi je zaista jedna nova uloga na koju se ja polako navikavam. Puno je projekata, puno je aktivnosti, puno je dobroga napravljeno u prethodnim godinama, tako da jednostavno moram biti zadovoljan. Vidjeli smo da su stvarno odrađeni mnogi projekti. U sve to utkana jedna velika želja za napretkom ovog grada. Uloženo je puno vlastite energije. Uz dan grada dodijeljene su i plakete grada zaslužnim građanima i institucijama. Nagrađeni su i najbolji učenici. U ime nagrađenih zahvalio se Željko Duković. Kako sada stvari stoje, ovo bi mogla biti jedna od najneizvjesnijih izbornih utrka za Zagreb. Kandidata je sve više, a neki od njih svoje programe već su odavno predstavili javnosti. Ipak dvije najjače stranke, SDP i HDZ, još uvijek ne izlaze s imenima svojih kandidata. Građani koji su željni promjena u glavnom gradu poručuju im da to učine što prije. Bitka za Zagreb bit će sasvim sigurno neizvjesna. Kandidata koji bi htjeli zasjesti na jednu od najvažnijih i najutjecajnijih pozicija sve je više. No jedno je sigurno, Zagrepčani žele promjene. Ja mislim da bi trebalo malo promjene. Zagreb, da je to malo previše uzelo maha. Možda bi dobro došlo, ali teško je to promijeniti. Ja mislim da je, da je vrijeme za promjene. Treba promjena. Iako su za promjene, građani nisu jedinstveni oko vladavine Milana Bandića koji gradom upravlja već 16 godina. Je li njegovo vođenje glavnog grada dobro ili loše, mišljenja su vrlo podijeljena. Puno je toga i napravio, ne možemo reći. Istina je, trebalo bi još mnogo stvari tu napraviti. To svi obećavaju, budemo, ovo, ono, Bandić nije ništa, međutim, to je vrlo teško. Zamjera u neke stvari, recimo to ponašanje snobovsko, kao da smo u Dubaju, te lijepo je imati u Zagrebu stazu skijašku, ali mislim da je to stvarno pretjerano, zamjeram u te fontane. Nije ispunio sva obećanja koje je dao građanima Zagreba i inače solidan je. A ne može se otvoriti WC, ni stadion, ni bilo šta bez njega. Može i bez njega. Mislim da Bandić nije baš puno obnovio u Zagrebu toliko koliko se hvali. Jedino te fontane što je metnuo tu i s njima se jako hvali, ali neke druge obnove ja baš ne vidim. Tu je i žičara, tu je i ima tu puno stvari koje je trebalo da je napravljeno, a nije napravljeno.
I dok su neki kandidati poput Sandre Švaljek i Anke Mrak-Taritaš već predstavili svoje programe, dvije najjače stranke još uvijek nemaju niti kandidate koji će ući u ovu žestoku utrku. Gotovo da nema tjedna da se ne špekulira s novim imenima. No tko će u konačnici biti SDP-ovi HDZ-ov kandidat za gradonačelničku funkciju još uvijek nije poznato, iako je do izbora manje od pola godine. Zagrepčani su mišljenja da su njihova imena već trebala biti poznata. Trebali su već izdati svog kandidata i jedna i druga stranka. Trebali bi, da, već je vrijeme da daju. Ja mislim da ne znam koga će predložiti, da li Mikulića, da li nekog drugog, ali trebali bi već izaći, da, već je vrijeme. Očito kalkulira ili nisu sigurni? HDZ je svakako jači, HDZ je jači. S obzirom na ovu situaciju, sa što je bila sa Milanovićem i ovo sve skupa, HDZ, SDP je mnogo izgubio i malo se je rastepo i malo... Tako sad oni trebaju jedno izvjesno vrijeme da se opet skupe i odavraćaju. Međutim, baš ne vidim čovjeka koji bi to sve poveo i to. Bernardić je dobar, ali ne znam. Mislim da da. Vrijeme je tako. Samo nisam zato da Bernardić bude predsjednik grada. To mi bilo prerano. Trebalo bi već sad istaknuti da se ljudi malo adaptiraju. Dvijema najjačim strankama Zagreb je jako bitan, no javnosti prepoznatljivim imenima ne mogu se pohvaliti. Koga će poslati u utrku, barem kako najavljuju, javnost bi uskoro trebala saznati. Na nedavnom sastanku svih hrvatskih župana s ministrom zdravstva Milanom Kujundžićem nazočio je i sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Razgovaralo se o aktualnim temama, ponajprije o problematici specijalizanata. Pravilnik o izmjenama i dopunama pravilnika o specijalističkom usavršavanju doktora medicine iz obiteljske medicine te dopune pravilnika o specijalističkom usavršavanju doktora medicine teme su o kojima se razgovaralo na sastanku svih župana s ministrom zdravstva. O njima se već raspravljalo na sjednici Izvršnog odbora Hrvatske zajednice županija, gdje su župani istaknuli zabrinutost oko promjena koje bi stupile na snagu usvajanjem pravilnika. Ta problematika pogađa sve županije, pa i Sisačko-moslavačku, gdje je 30 specijalizanata u Sisačkoj, te isto toliko u Popovačkoj bolnici, kaže Sisačko-moslavački župan. Dogovoreno je da će novim pravilnikom biti to drugačije regulirano, da će mladi ljudi neće morati baš vratiti kompletan iznos, ali negdje oko 250-260 tisuća od specijalizacije će morati vraćati. No problem je, kaže župan, što nije odobrena niti jedna nova specijalizacija. Vrlo brzo će se to riješiti kad pravilnik izađe da imamo mlade liječnike specijaliste, specijalizante koji bi trebali ostati raditi u našoj bolnici. Ima potrebe za tim mladim liječnicima, jer mnogi odlaze i o tome je bilo govora, da bi svi zajedno se morali založiti, evo, kako bi na neki način ispriječili odlazak liječnika iz naše domovine, bez obzira što tamo imaju bolje mogućnosti, ali velika sredstva su uložena u njih i mora imati određenu moralnu odgovornost. Pa vjerojatno u ovoj godini će biti donesene i određene zakonska rješenja koja će onda na neki način zadržati naše liječnike u Hrvatskoj. Razgovaralo se, ističe Žinić, o bolničkim limitima te načinu rješavanja gubitka bolnica kojih ima i Sisačka. Mi imamo gotovo 100 milijuna kuna gubitaka koje smo naslijedili i samostalno kao županija to ne možemo riješiti. Župan kaže kako se pronalaze rješenja i za taj problem, a na sastanku se dodaje razgovaralo i o funkcionalnom spajanju bolnica, odnosno o pojedinih nerentabilnih odjela, što se očekuje u narednom razdoblju. Slijedi pregled kratkih vijesti. Uskoro kreće gradnja više od 26 milijuna kuna vrijedne moderne hladnjače distributivnog centra za voće i povrće u radnoj zoni Rakitovec u Zagrebačkoj županiji. Riječ je o jedinoj hladnjači u Republici Hrvatskoj kapaciteta 3000 tona koja nije u vlasništvu trgovaca. Omogućit će proizvođačima s područja Zagrebačke županije, ali i šire, veću konkurentnost na domaćem i stranom tržištu, a time i otvaranje novih radnih mjesta. Većina sredstava za izgradnju moderne hladnjače, gotovo 20 milijuna kuna, osigurano je iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, preko 3 milijuna kuna osigurano je iz državnog proračuna, a razliku do ukupne vrijednosti projekta pokriće distributivni centar za voće i povrće, tvrtka koju su zajednički osnovali Zagrebačka županija, grad Velika Gorica i zagrebački voćnjaci.
Gradsko vijeće grada Petrinje raspisalo je javni poziv za predlaganje kandidata za članove Savjeta mladih i njihove zamjenike za razdoblje od 2017. do 2020. Savjet mladih savjetodavno je tijelo gradskog vijeća koje se osniva s ciljem promicanja i zagovaranja prava, potreba i interesa mladih na lokalnoj razini. Savjet mladih ima 9 članova, uključujući predsjednika i zamjenika predsjednika. U Savjet mladih mogu biti birane osobe s prebivalištem i boravištem na području Petrinje, koji u trenutku podnošenja kandidature za članstvo u Savjetu imaju od 15 do 30 godina. Prijedlozi kandidata za Savjet mladih mogu se poslati do kraja siječnja. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća usvojen je najveći proračun u povijesti grada Čazme, čak 45 milijuna kuna predviđenih za 2017. godinu otvara brojna vrata i mogućnosti za investicije. Grad Čazma u 2017. godinu ušao je s rekordnim proračunom od 45 milijuna kuna. Stoga ni ne čudi što su gradski čelnici ovu godinu odlučili iskoristiti za realizaciju brojnih projekata, ponajprije onih vezanih uz obnovu i gradnju prometnica. Ove godine u planu je obnova ulice Milana Novačića i u tijeku je procedura javne nabave, znači u Hrvatskim cestama. Ja vjerujem da već na proljeće bi trebala krenuti obnova ove važne prometnice koja je i jedna od najduljih ulica u Čazmi. Ona bi trebala dobiti novo ruho, ne samo u onom prometnom smislu automobila, već i nogostupi, ali i obnoviti u podzemlju cjevologiju koja je uvijek zahtjeva održavanje i brigu. Slijedi velik projekt gradnje nogostupa od Dabaca pa sve do Vagovine. Time bismo ova naselja koja su uz državnu cestu, znači osigurali bismo kvalitetniji promet prije svega pješaka i učenika koji idu u područne škole. To nam je obaveza za budućnost. U Dragancu planiramo rekonstrukciju mjesta uz izgradnju trga u stvari u samom središtu grada, gdje bi se stvorili parkirališni prostori za automobile kod crkve, kod vatrogasnog doma, ali i to središte mjesta bi se uredilo. Osim domaćim novcem, grad Čazma projekte planira financirati i europskim sredstvima. Naime, u pripremi su projekti vrijedni 10 milijuna eura. Među njima je, reći ću evo kratko, vatrogasni centar novi kojeg želimo sagraditi, dogradnja dječjeg vrtića, obnova doma umirovljenika i ono čime se također ponosimo, legalizirali smo sve domove na našem području i izradili projekte za obnovu svih naših domova. Najveći od planiranih europskih projekata svakako je onaj gradnje eko kupališta u samom centru grada. To bi bio prvi takav projekt u Hrvatskoj. Naime, sa bazenom i sa ostalim projektima želimo se sad već javiti na raspisani natječaj koji traje do sredine 3. mjeseca, koji promovira zdrav život, življenje sa prirodom. Sam projekt gradnje eko kupališta proširit će turističku priču Čazme. Naime, obuhvatit će među ostalim i obnovu stare škole, koja će postati multifunkcionalni centar, izgradit će se bajkodrom i biciklističke staze, a uredit će se šetnica na nasipu uz rijeku Česmu te Vustije i Medjama. Jarunska livada za pse još uvijek nema ograde, iako je njezino postavljanje još u proljeće bilo izglasano u gradskoj skupštini. Prema odluci skupštine livada, na kojoj svoje ljubimce istrčavaju ne samo stanovnici Jaruna, već i okolnih kvartova, trebala je biti ograđena do kolovoza. Ovo je tek jedan od primjera kako se upravlja Zagrebom, upozorava HNS-ov gradski zastupnik. Odlukom gradske skupštine od svibnja prošle godine livada za pse na Jarunu i službeno je dobila status parka za pse, čime je izbjegnuto naplaćivanje kazna za vlasnike koji svoje ljubimce ovdje svakodnevno dovode u šetnju. No ograde koja je trebala biti postavljena do kolovoza još uvijek nema. Pao je snijeg, ništa se nije promijenilo, a bojim se da je sa snijegom, osim što je snijeg pao, da su pala i obećanja koja smo evo i niti prije nepudan 2 mjeseca na ovom istom mjestu dobili kako od direktora Jaruna, tako i od šefa službe
zahtjeve za mjesnu samoupravu. Posljednje je ovo obećanje gradskih vlasti vezano uz problematiku livade za pse na Jarunu koja traje od proljeća prošle godine. Građani su se najprije pobunili jer su im komunalni redari naplaćivali kazne, potpisivala se i peticija, a cijeloj akciji pridružio se i HNS-ov gradski zastupnik angažmanom u skupštini. No unatoč brojnim obećanjima, livada nikako da dobije ogradu. Ovdje na licu mjesta su direktor Jaruna i šef službe za mjesnu samoupravu obećali da će u roku 10 dana krenuti radnje da se ovdje konačno postavi ograda. Prošla su 2 mjeseca sada, ništa nije napravljeno. Ovoga puta evo ja kao gradski zastupnik koji se zauzeo za rješavanje ovog problema u suradnji sa sugrađanima, prozivam direktora Jaruna i šefa službe za mjesnu samoupravu koji su obećali da će se ovo napraviti. Ovo je tek jedan od primjera, napominje Stojak, kako i skupštinske odluke pa onda i obećanja malo znače u provođenju gradskih odluka. Ovaj primjer, netko će reći mali, a ja ću reći jako važan primjer, pokazuje da ova gradska uprava ne radi kvalitetno svoj posao, da ju treba mijenjati jer ona nije ovdje očito da služi građanima, nego ona se ponaša kao da građani služe njoj. To želimo promijeniti. Ja sam uvjeren da ćemo to uskoro promijeniti. Što se tiče same ograde, ja ću biti dalje jako, jako naporan svim tim ljudima u gradskoj upravi da se ona konačno napravi jer su to građani tražili. Koliko će građani još čekati na postavljanje ograde pokušali smo doznati od ustanove za upravljanje sportskim objektima, no odgovor još uvijek čekamo. U Sisačkoj turističkoj zajednici prezentirana je mobilna aplikacija turističke zajednice koja je dio Vision One aplikacije, odnosno mreže mobilnih aplikacija koja povezuje aplikacije iz različitih kategorija interesa. Pomoću ove aplikacije korisnik može pronaći raznolike sadržaje i povezati se s onim što mu je potrebno. Skidanjem samo jedne aplikacije jednostavno i brzo pretražuju se interesne kategorije, pregledavaju sadržaj ostalih aplikacija, što je za razvoj sisačkog turizma od izuzetnog značaja. Iz prostog razloga što će svi sadržaji, turistički sadržaji grada Siska i šire biti dostupni daleko široj javnosti nego što je to bilo moguće danas. Kao što ste već čuli same prezentacije, ne govorimo samo o turističkim sadržajima, govorimo o informacijama koje će direktno korisnicima dolaziti na njihove mobilne telefone i o manifestacijama kako u organizaciji same turističke zajednice, ali i u organizaciji svih naših ustanova. Sisačka turistička zajednica kroz ovu će aplikaciju predstaviti ne samo turističku ponudu Siska, već i sam grad. Ja bih rekao da je Hrvatska jedna velika zapravo destinacija, da ne postoje destinacije po županijama, jer turista može proći u vrlo, vrlo kratkom vremenu i mislim da dobivanje nekvalitetne informacije u umrežavanju sve turističke ponude, tako i turističke zajednice grada Siska, mislim da znači jako puno. S obzirom Sisačko-moslavačka županija ima i želju, intenciju razvijati se sve više, ima ogromne kapacitete, mislim da ovakav jedan, biti dio jednog ovako velikog projekta za njih itekako znači. Ova aplikacija omogućava kreiranje vlastite liste interesa, čime se u svakom trenutku osigurava kontakt s omiljenim turističkim ponudama i atrakcijama, raznim manifestacijama, sportskim organizacijama, gastronomskim ponudama i ostalim sadržajima. Dobiti sve potrebne informacije o studiranju ili pak radu u inozemstvu, napisati odlično motivacijsko pismo i složiti najbolji životopis. Svi zainteresirani studenti mogli su naučiti na događaju zanimljiva naziva Ažuriraj vlastito iskustvo u organizaciji Hrvatske studentske asocijacije. Osluškujući potrebe studenata i želje za iskustvom studiranja u inozemstvu, Hrvatska studentska asocijacija organizirala je dvodnevnu manifestaciju s ciljem pružanja svih potrebnih informacija o ponudi stipendija, mogućnostima ljetne prakse ili studiranja u inozemstvu. Samo ime projekta Career Update, Upgrade Your Student Experience već mnogo govori. Dakle, nudimo predavanja o tome kako se prijaviti na neke studentske programe u inozemstvu, primjerice Erasmus, CEPU, ili nešto drugo. Evo, vidjeli smo sad predavanje Instituta za razvoj i obrazovanje koji nude dakle studijske, prijavu na studijske programe u Americi, Njemačkoj, Belgiji, Švicarskoj i slično. Također nudimo radionice, dakle vrlo interaktivnog karaktera, zapisani životopisa, motivacijskog pisma, isto tako kako brandirati sebe i što bolje se predstaviti budućem poslodavcu. Program ove edukativne manifestacije i više je nego raznolik i detaljan. Sam program traje od 10 do 15
sati. Dakle, imamo konkretno sutra govornike iz naših studentskih udruga na Ekonomskom fakultetu, primjerice ISEC, koji će nešto više reći o stručnim praksama u inozemstvu. Zatim imamo dakle, digitalnu agenciju A to Z Solutions, koji će nešto više reći o promoviranju sebe na digitalni način. Isto tako, dojmovi studenata sa Erasmusa i još mnogi drugi. Predavanje Instituta za razvoj obrazovanja privuklo je čak 30 studenata. Izuzetno mi je drago da sam studentima mogla predstaviti koje su njihove mogućnosti za nastavak obrazovanja u inozemstvu. Prvenstveno smo im predstavili programe u SAD-u, jer jesmo zapravo jedini ovlašteni Education USA centar u Hrvatskoj, ali isto tako smo predstavili koje su mogućnosti za nastavak obrazovanja u Europi i u ostatku svijeta. Saznali smo dosta mogućnosti za stipendiranje o kojim prije nismo znali ništa, u koje države nude, koji programi su kompatibilni s našim programom i tako. U koju bi zemlju najradije otišla i zašto? Pa evo, trenutno me privlače skandinavske zemlje. Mislim da te zemlje pružaju najviše potencijala, mogućnost za dalje zapošljavanje i sviđa mi se stil života općenito gore na sjeveru. Ovim projektom Hrvatska studentska asocijacija još jednom je pokazala kako studiranje nije samo pisanje ispita i mukotrpno učenje, već iskustvo koje nudi mnoge opcije, a na studentima je da ih iskoriste. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.